U posljednjih 10 godina na području općine Tuzla kroz razne projekte obnovljene su skoro sve ambulante porodične medicine i otvorene nove u pojedinim mjesnim zajednicama. Svoju ambulantu dobila je jedna od najvećih tuzlanskih mjesnih zajednica, mjesna zajednica Solana, koja broji oko 5000 stanovnika. Prostor u bivšoj bolnici u Kreki, znači adaptiran je jedan prostor u ambulantu porodične medicine za mjesnu zajednicu Solana i to je naš 25. objekat koji je van centralnog objekta Doma zdravlja u Tuzli. Pacijenti iz ovog dijela grada sa radošću su dočekali vijest o otvaranju ambulante, jer su do sada po preglede i recepte morali ići u Dom zdravlja Tuzla, što je za one starije predstavljalo problem i dodatnu brigu oko prevoza. Išla sam u Dom zdravlja, kod doktora sam Sevira se opredijelila, sad nadam se da ću ovdje prići. Dugo sam ja pacijent u ovoj bolnici, jer se volim koštanje i bolest, pa sam tu. Često bila, ali o tome mi je baš puno znači ovo što se otvori. Sad nam je puno bliže, ljepše. Dugo sam u domu zdravlja, već godinama. Lijepo mi je bilo s njima, nisam imao nikakvih problema. Ali ipak ću doći ovdje, bliže mi je. Ovdje mi je mnogo bliže. U 120 metara kvadratnih radit će jedan specijalista porodične medicine sa nekoliko edukovanih sestara, a u cijeli projekat federalna vlada uložila je 80.000 konvertibilnih maraka. Zgradu koja je adaptirana obezbijedila je općina Tuzla. Dobro obavljen posao i evo sada idemo dalje sa narednim područnim, sljedećim područnim ambulantama. Otvaranje ambulante u Solani dio je 10-godišnjeg plana i 4. faze projekta koji ima za cilj približiti usluge primarne zdravstvene zaštite pacijentima u mjesnim zajednicama, a da se u centralnom objektu razvija visoko diferencirana dijagnostika. Kroz 4 faze projekta je za cijeli Tuzlanski kanton uloženo gotovo 4 miliona konvertibilnih maraka. Imamo još u planu da u 5. fazi, kada je konkretno grad i općina Tuzla, uđemo u 3 još do 4 lokacije, čime bi, nadamo se, zaokružili potrebu za jačanje infrastrukture. Tuzlanski kanton očekuje još jedan izazov, a to je proces informatizacije primarne zdravstvene zaštite, koji će u konačnici obezbijediti bržu i kvalitetniju uslugu pacijentima.